Srdačno vas pozdravljam, poštovani gledatelji, i dobrodošli. Nadam se da ste u miru i u zdravlju i da ovo sunčeko koje će se, nadam se, češće pojavljivati, da će vas izmamiti i da će to biti još jedan razlog da se puno, puno više družite sa svojim najdražima, da ste negdje vani. U ovom mjesecu imamo jedan iznimno važan nacionalni dan. Riječ je o nacionalnom danu osoba sa intelektualnim teškoćama, pa će i naše teme emisije biti posvećene njima. Na samom početku želim podsjetiti kako uvijek u petom mjesecu imamo puno sportskih susreta osoba sa intelektualnim teškoćama. Nedavno je prvi takav susret bio u Bjelovaru, a naš kolega Sani Lukić iz Bjelovara je pripremio reportažu. Pa idemo ih svi zajedno pogledati, pozdraviti ih i veseliti se da napravimo jednu posebnu emisiju oko 18.5. Svi su oni zapravo, poštovani gledatelji, istinski pobjednici. Dakle, iz 20 udruga iz cijele Hrvatske svi su se okupili. Bez obzira na rezultat, oni su pobjednici, ali zapravo su i naše ogledalo. Dakle, stvara se taj sportski duh, inkluzivna kultura. Bitni su treneri, bitni su stručnjaci, ali jednako tako i svi mi, cijelo društvo. Dakle, oni su naše ogledalo. Ali, poštovani gledatelji, idemo sad zapravo započeti sa temom naše emisije. Evo, pogledajmo o čemu je riječ. Još jedni pobjednici. Ovaj puta pobjednici i natjecatelji u paratekvandou. A mi ćemo danas cijelu emisiju zapravo posvetiti njima. Dakle, našim odličnicima u paratekvandou koji su zapravo pobrali sve moguće medalje i priznanja bez obzira je li bilo u pitanju evropsko ili svjetsko natjecanje. Zato dozvolite da vam predstavim i pozdravim naše goste. Dakle, Martina Peranović, direktorija Mihalić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar Vi ste dan. Asistentica Stipe Barića. Pozdrav, Viktorija. Upoznati malo tko je naš Stipe, koliko dugo ga poznajete. Vi ste njegova asistentica i on je uspješni natjecatelj u paratekvandou, dakle uspješni sportaš. Pa evo, Stipe je s nama u paratekvando klubu u Rihu već. I ove godine u ožujku je nastupio na Europskom prvenstvu u parakarate u Španjolskoj, gdje je osnovno ponekad i po dva treninga dnevno. Pa mi imamo zlatnoga Stipu onda. Da. Gledatelji, to sam htjela baš da se istakne. Vidite, zapravo na neki način je čudo da tako opstajemo. Da. Molim vas, sad nam jednostavno oživotvorite tu pripremu za odlazak na bilo koje veliko natjecanje. Dakle, da dobijemo, dakle, to je i oprema, to je, dakle, sportska oprema, to je... Njima je osigurano licenciranje za... Pratnje su licencirani, znači oni su prošli obuku u Hrvatskom paratekvando savezu, upoznati su sa pravilima, upoznati su i sa nekakvim, reći ćemo, i medicinskim prohtjevima, tako da ide sa svojim sportašem, jer nažalost nemamo financijska sredstva. Naravno. Dogodit će se da će i sportaš podbaciti jer će biti izgubljeno, neće biti sretana poanta upravo u paratekvando. Vaši ostali asistenti i treneri rekli i svaki najmanji, kad si najsretniji? Ko ja? Aha, dobro. Znači... Mnogo trenera koji su htjeli raditi u paratekvandou zapravo nisu znali što ih čeka. I na taj način smo mi nekako smo probali unificirati to sve skupa i napravili smo te licencne seminare gdje i treneri i suci uče pravila i gdje roditelji uče, znači ono osnove koje su i ovi su, tako da je Stipe jako brzo uspio prihvatiti i te razlike i orijentirati se što je... U startu zapravo nama je bilo problem, nismo znali da li će moći napraviti tu granicu između karate i tekvandoa. To je bitno. Dakle, oni trebaju i priliku i poštovanje, ali i našu podršku. I sad želim da se ne sramotite. A sada ovako grube procjene su negdje između 30 i 40 tisuća eura. Oko 40 tisuća eura. Evo, a ko tebe vodi? Gotovo svaki dan ideš na treninge. Ko je zapravo poanta? Poštovani gledatelji, i zapravo želimo istaknuti kako sport ima daleko puno dimenzija, dobrobiti za svaku rehabilitaciju, pa i kod osoba sa intelektualnim teškoćama. Evo da čujemo trenericu, uspješnu trenericu. Kako on baš puno ne priča, odnosno on priča, ali ga mi ne razumijemo. Ali možda u nečemu naše dijete
nije jednako drugima, ali zato ima druge mogućnosti. Podršku da se oni izraze u onome u čemu jesu dobri. To je zapravo poanta. Čuti od vas, žao mi je što nemamo sad priručnik vaš koji ste nam prije 4 godine ovdje predstavili, a znam da je i duže ga imate i treba sada na engleskom izaći van. Da, 2017. godine je izdana prva knjiga o paratekvondu. Zato što uvijek poslije emisije, poštovani gledatelji, brojni roditelji su zainteresirani i voljeli bi vidjeti o čemu je riječ, koja je razlika između tekvandoa i paratekvandoa. Pa evo sad i oni će se sigurno javiti da vide gdje mogu dobiti i na koji način vas se mogu pridružiti. Idemo sada govoriti o životu. Tu zapravo o paratekvondou, malo nam to oživotvoriti. Na kraju krajeva sad ste rekli da ste pozvani i na svjetsko prvenstvo u Meksiko. Dakle, to je vrlo, vrlo ozbiljan i zahtjevan posao, bih rekla, odgovoran. Morate imati i financijsku podršku, ali imati sve prilagođeno za treniranje, pa izvolite da čujem. Pa je financijska nekakva konstrukcija, dakle vi ne možete sami otići bez stručnog kadra, roditelja. Dakle, trebali biste otići u rujnu u Meksiko. Koliko vas treba otići, koliko to košta, što vam sve po našim procjenama kvalificirao osobe? Pitamo joj i ovaj put je pozdravljamo. Da. Evo, tako da to je evo, taj jedan niti provoditi. Dakle, nisu se imali gdje utrošiti sve. Podrška, jer vi ste itekako pravi ambasadori naše zemlje. Jer znamo kad odete na svjetska evropska prvenstva da drugi natjecatelji iz ostalih zemalja itekako imaju i veću podršku i bolje uvjete. I na kraju krajeva i medijski su bolje praćeni uspjeha da to posnimimo. Tu moramo malo apelirati na medija. Da... Znamo tumačiti, poštovani gledatelji, da svi naši dragi ranjivi u nekom segmentu zapravo nas sve oplemenjuju. Koliko su Stipe i ostali vama promijenili život ili možda nekakve prioritete u životu? Koliko su vam... Koliko... Tekvando, prosto mislila na kako ću ja to, mislim, ne znam uopće kako... I onda si ti sretan kad su oni tu, jel tako? I onda se samo smije, a kad dobiješ medalju, onda si presretan. Da. Sad će, znam veće roditelje, da će poslije emisije zvati i pitati što to znači licencirani smo, kao mi svi roditelji koji imamo djecu sa... Znači, mi smo napravili posebne edukacije. Sad malo još vratiti na vašu pripremu, odnosno na odlazak na svjetsko prvenstvo u rujnu u Meksiko. Koliko otprilike novaca bi vama trebalo da bi cijela ekipa mogla otići mirna, sigurna i da imate tamo? I se nadam, poštovani gledatelji, svi vi koji možete na bilo koji način pomoći sponzorima, ponajprije velikim sponzorima se obraćamo, da evo, pomognete Hrvatskom paratekvandou, našim, koliko ste rekli da bi ih išli? Pored naših Stipe. To vas pitam zato jer se nadam da ćete se pridružiti, da ćete se javiti i da će oni imati dovoljno vremena da se do rujna lijepo pripreme. A sad vas sve zajedno upućujem da pogledamo skupa jednu reportažu kako se prema sportašima sa teškoćama, odnosno sa invaliditetom, odnose u Mađarskoj. Evo, Mladen Iličković je napravio jednu reportažu o zakladi koja se zove Poleti, dakle naš prijevod Poleti, odnosno Šohanj. A Tot Sabolč je zapravo govorio što to znači posvetiti se osobi s invaliditetom, kakvu podršku dati u sportu i zašto je to važno ne samo za te sportaše, nego za cijelu zajednicu. Evo, učimo malo od drugih jer sve možemo preslikati. Evo, poštovani gledatelji, na samom kraju samo da rezimiramo ovu prekrasnu reportažu, dakle otvoriti svoje srce, um, pomoći onima koji nas trebaju, ali da nam to bude stil življenja, ne samo periodično. Naravno, tu je i društvo koje je odgovorno, institucije su odgovorne, jer naši dragi potrebiti, pogotovo osobe s intelektualnim teškoćama, to zaslužuju. Dakle, nije to nešto što oni čekaju od nas kao milost. Oni to zaslužuju, oni na to imaju pravo, ali svi zajedno, svaki od nas mora odraditi svoj dio posla da bi oni uistinu bili u inkluziji zajedno s nama i mogli postići sve životne rezultate u svim životnim utakmicama. Na samom kraju, evo, Viktorija, molim vas,
pozovite naše drage roditelje, naše sportaše, pogotovo one koji su s intelektualnim teškoćama, da se pridruže. Ja na samom kraju želim barem jedan lijepi osmijeh. Okay. Da. Sve opet ovdje pozovemo da i ovdje proslavimo. Od srca zahvaljujem. Hvala svima vama koji ćete se pridružiti i javiti ovoj prekrasnoj životnoj priči. Na samom kraju želim vas pozvati da se pridružimo udruzi Jak kao Jakov na jednom glazbenike. Opet ćemo naći načina da činimo dobro djelo i sebi i drugima. Svako vam dobro i poštovanje, poštovani gledatelji.